Pozdrav svima. Jako sam uzbuđena i sretna što ću ovo ljeto održati jedan retreat, odnosno program, odnosno tjednu radionicu za žene na jednom predivnom čarobnom otoku koji se zove Iž i u hotelu Korinjak. I sad ću reći riječ dvije o tome, o tom prekrasnom mjestu. Zovu ga odmor za dušu, um i tijelo. I to, vjerujem, nije bez razloga što ga tako zovu. To je zaista jedno mjesto netaknute prirode, bez one uobičajene gužve i prometa, kao raj. Zaista mjesto gdje se mogu napuniti baterije, gdje se može uživati u toj zelenoj oazi, moru, suncu i raznim aktivnostima koje nudi Hotel Korinjak. A nudi razne aktivnosti, radionice i baš onako bogat sadržajan program. Dakle, nudi i bogat program i kvalitetnu vegetarijansku prehranu, ima mogućnost smještaja u sobama ili kampu. I ja ću sad nabrojat te razne aktivnosti, jer je najveća prednost ovoga ljetovanja, ovoga retrita, što to ne bi bilo samo radionica sa mnom, ne bi bilo samo taj program, nego isto tako i ljetovanje. Dakle, ako već niste planirali svoj godišnji odmor, evo vam jedna predivna ideja kako da uklopite ljetovanje, odmor, uživanje i rad na sebi. Odnosno, druženje sa mnom cijelog tjedna i sve to uz lakoću, radost i uživanje, jer to je moj moto. To znate svi koji me već pratite ili koji ste bili na mojim online radionicama, da zaista to živim i to učim i druge. Dakle, prednost je što su mnogobrojne aktivnosti tamo, što se nudi ne samo more, kupanje, uživanje u suncu, moru i ne samo moj program, odnosno radionica, nego isto tako ima mnogo aktivnosti. Evo, ja imam ispred sebe brošuru, evo pogledajte kako izgleda predivno. Dakle, imaju mnoge aktivnosti koje su besplatno, bez nadoplate. Dakle, svaki dan se organiziraju. To je meditativna šetnja na brdo Korinjak svako jutro, pozdrav suncu, usvitanje, takozvana joga sunca, pozdrav suncu u zoru, vođeno penjanje u tišini na brdo Korinjak gdje se u meditaciji dočekuje izlazak sunca. I na taj način se unosi čista energija u tijelo. Zatim jutarnja joga, vježbe u prirodi, vođena meditacija i navečer bogat večernji animacijski program kao što je ples, pjesma, svirka, poezija i filmovi. Dakle, večernje plesne, pjevne i glazbene animacije koje doprinose naravno i upoznavanju s drugim ljudima i druženju, povezivanju, druženju, veselju. Tako da zaista ovo možemo nazvati odmor za dušu. Isto tako postoji tu jedna piramida, može se boraviti u toj piramidi, zna se šta piramida nosi, energiju koja je emiter snažne, moćne energije, boravak u piramidi djeluje do molekularnog nivoa, privlači pozitivnu energiju, pozitivne vibracije, emitira ih u prostor. Na duhovnom planu boravak u piramidi je neprocjenjiv, u meditacijama se javljaju mogućnosti uvida. Isto postoji i jednom tjedno izlet brodićem na jedan predivni otočić Rutnjak, gong kupke, radionice sviranja bubnjeva, to je uz nadoplatu. Dakle, zaista, zaista jedan bogat program. Ja ne znam jesam gdje vidjela da postoji toliko sadržajan, raznolik i bogat program.
I zato sam, zaista sam, osjećam se sretno, blagoslovljeno i zahvalno što ove godine i ja i moja malenkost može doprinijeti tom bogatom sadržajnom programu sa svojim radom, odnosno sa svojim programom, tako da ja nudim jednu žensku radionicu na tjednu. Nazvala sam je buđenje ženske energije, dakle buđenje one izvorne iskonske snage i moći. A što da kažem, o Ižu, ne znam, mogla bi pričati satima iz svog iskustva, a iskustva drugih ljudi, mojih prijatelja i poznanika koji su tamo ljetovali, čula sam samo riječi hvale i svi bi se vratili toliko sretni, toliko ispunjeni da su rekli da su se napunili za sljedećih nekoliko mjeseci i to ih je zaista držalo do sljedećeg ljeta. Dakle, zaista nešto posebno, fenomenalno. Kažu da je to doslovno jedan poseban svijet, jedan poseban univerzum gdje se naravno možete potpuno odvojiti od vanjskog svijeta, od uobičajene buke, strke, stresa, ali isto tako i od svog uobičajenog života, što je veoma blagotvorno, iscjeljujuće katkad ono, odmaknut se od svog uobičajenog života i onako pogledat sa strane, onako odjednom dobijete širu perspektivu gledanja na svoj život, kao da napravite neku reviziju svog života, aha, kao da možete napraviti neku čistku poslije toga, aha, ovo nije dobro, ovo mi više ne služi, ovo više ne biram, aha, šta je to novo što želim za sebe, šta je to novo što biram, šta je to novo što zaslužujem. A zaista boravak na ovako jednom mjestu nudi mogućnost da se, dakle, odvojimo od svog uobičajenog života. To se i zove, ne bez razloga, povlačenje ili retreat, jer zaista se povučete od onog svog života i svega što je u njemu i na neki način počnete gledati kao promatrač. I odjednom dobijete širu perspektivu, bolju jasnoću, uvide i ono, vratite se potpuno drugačiji. Mnogi nakon toga naprave neke rezove u životu. Dakle, o Ižu sam već rekla, kažem, mogla bi pričati satima, rekla sam ovo najosnovnije. Naravno, ispod ovog videa ću vam podijeliti stranicu hotela Korinjak gdje piše sve detaljno o otoku Ižu, o tom hotelu, o mogućnosti smještaja i o svim radionicama, tako i o mojoj radionici. To ću staviti, podijelit ću ispod, jer ako se odlučite za ovaj moj program, moju radionicu, ovaj put se ne trebate meni prijavljivati, nego direktno na njihovu recepciju, direktno njima, na mail ili na mobitel, jer trebate na vrijeme rezervirati smještaj, jer moglo bi se desiti da ostanete bez smještaja i onda vam ništa ne koristi ako se prijavite meni, a nemate mogućnost smještaja, onda ne možete doći ni na radionicu, jer to je povezano. Dakle, prijave idu njima, direktno na njihovu adresu. Ali kako sam rekla, podijelit ću ispod sve informacije. Dakle, kako sam rekla, hotel Korinjak i otok Iž zaista nudi mnogo, mnogo, mnogo raznovrsnih, predivnih aktivnosti. Ono, nema čega nema, zar ne? A tako da se zaista sa pravom može reći da je to jedan odmor za tijelo i dušu. Doslovce pravi netaknuti raj. I zamislite onda u tom okruženju, u tom raju, u toj oazi, netaknutoj prirodi, miru, tišini, samo se čuje šum valova, cvrkut ptice, onako sve je prirodno i sve je onako nekako usporeno. Tako lako možemo doći u stanje bivanja, u stanje zena, u stanje povezanosti sa cijelom prirodom, sa cijelom kreacijom, lakše se možemo povezati sa i majkom zemljom, i božanskim izvorom, i sa svojom dušom, što ja učim ljude na svojim radionicama. Zamislite u tom okruženju da lakše, naravno da u tom okruženju lakše možemo doći u kontakt sa sobom, sa pravom sobom. I u takvom okruženju zamislite, družimo se sa grupom fenomenalnih žena koje se evo već počinju prijavljivati, zato i snima novi video, moram na vrijeme da ne bi ostali bez smještaja, jer ostalo je samo mjesec dana do tada.
Dakle, u društvu sa mnom, u društvu sa predivnim ženama i svakog dana se družimo, meditiramo, pričamo, otpuštamo terete, što je najvažnije, otpuštate sve terete, brige, straha za sutra, za budućnost, svega što vas muči, što vas tišti. Oslobađat ćemo se različitih uvjerenja, programa, programa žrtve, oslobađanja od krivnje, neopraštanja prošlosti i svih tereta koji nas drže nisko. Zna se koji su to svi tereti i zbog kojih se ne možemo uzdignuti do viših frekvencija, kao što su bezuvjetna ljubav, mir, prihvaćanje i blaženstvo. Najviša frekvencija je blaženstvo. A to je stanje spokoja i mirnog zadovoljstva i ono to stanje totalnog ispunjenja za kojim svi žude. A to je u stvari ona prava sreća za kojom svi tragaju, za kojom svi žude. Zar ne? I sad svi znamo da ne postoji čarobna pilula za to, niti instant rješenje, niti se to može postići za jedan dan, zar ne? I ja neću obećavati nemoguće. Ja vam isto tako ne mogu dati čarobnu pilulu, niti instant rješenje, ali vam mogu pokazati put kojim se do toga stiže. To mogu. Dakle, mogu podijeliti s vama sve alate i sva znanja koja su meni pomogla da dođem do ovog stanja, do ovoga života, sretnog, radosnog i ispunjenog koji sad živim. U stvari, to se može nazvati lakoća i radost života. I ono totalni nenapor i bivanje. U stvari, ovo je lakoća bivanja. I mislim da svi žele doći do tog stanja, jer to zaista je neopisivo. Ne može se riječima opisati kako je to predivno, ali možete osjetiti. Oni koji mogu osjetiti, oni to osjete i zbog toga i dođu na moje programe, online radionice ili slično, jer ih upravo privuče ta frekvencija, to što ja živim. Jer to se ne može lažirati, to se ne može izmisliti, to se ne može pričati prazne priče, to se ili živi ili ne živi, ili si autentičan ili nisi. A svi to možete vrlo lako osjetiti i doživjeti, zar ne? I dakle, ja vam mogu pokazati put do toga kako da živite tu lakoću i radost života. I svi mi govore da s lakoćom uspijevam to prenijeti ljudima, da s lakoćom prenosim to i njima. Što prenosom informacija na svjesnoj razini, što prenosom energije, odnosno energetskih informacija, energetskih kodova, a to se sve odvija na onoj dubljoj razini, podsvjesnoj ili nesvjesnoj, a upravo to nas i drži u onim zaglavljenim, onim programima, jer to je sve ispod, što ja kažem ovdje, ispod crte, stoje svi naši podsvjesni, nesvjesni programi koji nas blokiraju u životu i zbog kojih smo zaglavljeni, zbog kojih ne možemo možda napraviti neku promjenu u životu, a do toga se može doći. Samo treba znati kako, zar ne? I mijenjati informacije, mijenjati uvjerenja na tom dubokom podsvjesnom nivou, a to je ono kad uđem u najdublje stanje opuštenosti. A ja mogu i znam kako ljude dovesti do tih najdubljih stanja opuštenosti, do stanja povezanosti sa svojim višim jastvom ili sa svom dušom, gdje mogu onda primati te informacije na jednom dubljom podsvjesnom nivou i tako na taj način mijenjati te informacije u svom energetskom polju, mijenjati uvjerenja, programe, jer to u konačnici kreira život. Ne samo toliko naše svjesne misli, nego te nesvjesne, podsvjesne, odnosno ono sve što nam je pohranjeno u našem energetskom polju. Dakle, radi se o moćnim energetskim transformacijama, zbog kojih su se mnogima već promijenili životi na bolje, a nekima totalno. Ali neću sad govoriti o tome, iako bi o tome mogla govoriti satima, o promjenama koje mi svjedoče moji klijenti, moje klijentice, jer ja već ne znam broj koliko sam ja, koliki broj žena sam već vodila kroz ove svoje online radionice za žene.
programa rada na sebi, to su bili razni programi rada na sebi, biram novu realnost, čarobnice u novoj realnosti, biram svoju novu realnost, nova zemlja, nova vremenska linija i sad čarobno putovanje jedne boginje, dakle stvarno se smatram kompetentnom da sad već ono radim ohoho sa ženama, isključivo sa ženama, sa ženskom energijom, baš na tom buđenju ženske snage, ženske moći, na buđenju te ženske energije. O samom programu neću puno govoriti jer možete pročitati na njihovoj stranici taj program tjedne radionice i kako sam već rekla podijelit ću ovdje ispod ovog videa njihovu stranicu, a na njihovoj stranici su sve informacije i o smještaju, i o cijenama, i o aktivnosti, i informacije o mojoj radionici, ja nisam rekla najvažnije, kada se odvija točno od 25.7. do 1.8. Dakle, cijeli tjedan, cijelo tjedna radionica, ženska radionica, žensko druženje u jednom predivnom, moćnom, svetom ženskom krugu gdje će se formirati kao i uvijek kad držim radionice ili krugove jedna fenomenalna povezanost, fenomenalna podrška žena gdje će se zaista svaka moći osjećati dobrodošlo i podržano, da može i podijeliti ono iz sebe, da može i mijenjati ono što treba mijenjati i otpustiti u tom jednom sigurnom okruženju, u toj jednoj podršci, bezuvjetnoj i ljubavi. Isto tako može onda, kad je takva atmosfera, kad je takva podrška, i primiti nove informacije i mijenjati uvjerenja i birati, jednostavno birati novi život za sebe, novu realnost, odnosno sve ono što zaslužuje. A mi zaslužujemo mnogo toga, zar ne? Dakle, sve sam već rekla. Neću vam obećavati brda i doline, ali mogu vam obećati jedno predivno ljetovanje, lakoću, radost i uživanje, jer to je moj moto. To znaju svi koji me znaju i mogu ispod podijeliti svoje informacije, svoje uvide, odnosno svoje utiske nakon radionica sa mnom, nakon održanih ili online programa, ili radionica, ili individualnih tretmana i mogu pisati o promjenama koje su doživjeli, zato ja neću više o tome. Dakle, ja ću samo reći, pridružite nam se na ovom predivnom ljetovanju, pridružite nam se na čarobnom otoku Iž. Ispod ću podijeliti ovog videa sve informacije. Prijavite se na vrijeme, prijavite se i rezervirajte smještaj unaprijed da ne bi ostali bez smještaja jer u tom slučaju nećete moći niti prisustvovati radionici. Eto. Ja vas sve pozdravljam i grlim i želim vam svako dobro u životu i da uživate u svakom danu svog života, u svakom trenutku, da uživate u svemu jer vi to zaslužujete. Bok, pozdrav!